pozdrav svima. Što se tiče utakmice protiv Šibenika, mislim da nas očekuje jedna teška i zahtjevna utakmica protiv jednog protivnika koji igra zajedno, koji ima trenera koji dugo radi s njima, koji rade dobar rezultat, imaju 10 bodova, koji imaju konstantu, igrali su i u drugu ligu zajedno i sad su napravili dobar rezultat u prvoj ligi. Što se tiče nas, vidjet ćemo kakvi ćemo biti, imamo još dva treninga, imali smo nekih ozljeda, ali vjerujem u svoje igrače i opet ponavljam uz pomoć navijača kojih je bilo i protiv Neretvanca u velikom broju i pozivam ih i ovom prilikom da dođu u nedjelju. Očekujem prije svega jednu našu dobru partiju, dobar pristup, prije svega dobar pristup i nadam se da ćemo uspjeti pobijediti. Hvala treneru, evo Mladene, nekoliko riječi za Šibenik, očekivanja. Prije svega dobar dan svima. Pa Šibenik je jedna ekipa koja je čvrsta i agresivna, mislim da su dobro krenuli u ovom prvenstvu ove godine. Igramo kući, treba da uđemo u utakmicu kao i protiv Dinama, tako da mislim da ne bi trebalo da bude većih problema ako budemo ušli 100% i agresivno i čvrsto. Hvala Mladene, može pitanje? Treneru, što se tiče Šibenik je se pokazao kao izrazito i gostujuća ekipa, dosta su bodova uhvatili na strani. Što nam još malo više možete reći o njihovom rosteru? Vidimo da igraju sa trojicom u zadnjoj liniji. Pa jeste, igraju s trojicom. Nekad to se pretvara u pet. Dobro se brane. Imaju zanimljive igrače. Prema naprijed imaju brze igrače. Božić u sredini, Bakić, Santini koji je iskusan. Zuta koji je bio u Rijeci. Jedna čvrsta ekipa koja zna da igra na rezultat. Ali opet, mislim da mi moramo biti pravi i naš pristup mora biti pravi. Generalno, kakvu utakmicu očekujete? Očekujemo jednu zahtjevnu utakmicu u kojoj ćemo tražiti pobjedu i u kojoj se će odlučiti neki detalji na kojima mi radimo i koje moramo unaprijediti u odnosu na zadnje dvije utakmice. Kakva je situacija s Petrovićem? Njega nije bilo ni u zapisniku protiv u kupu. Pa, kažem, imali smo problema sa ozljedama, devetak, Petrović isto, vidjet ćemo ova dva treninga kakvi će biti, da li će uspjeti, da li će biti spremni i da li će konkurirati za Šibenik. Treba će sigurno i puno strpljenja u probijanju Šibenika. Pa tako je, vidjeli ste, mi smo gledali još neke utakmice njihove protiv Dinama, protiv Osijeka, zadnju protiv Varaždina, pa i protiv Belupa kad su igrali. Jedna ekipa koja se dobro brani, koja je kompaktna, treba će nam dosta strpljenja i treba će nam kreacije i individualnih stvari gdje naši igrači moraju neke stvari individualno riješiti. Za to fali uvijek uigranosti. Jedan trener je rekao da prvenstvo praktički počinje sad nakon ove pauze. Koliko će Rijeci treba da se dodatno uigra nakon što se kompletirala? Pa treba će prevashodno ovim igračima koji su došli i koji nisu dugo igrali. Mislim prije svega na tri zadnje igrača koja su došli, Dogan, Perica i Gojak. Mislim da su zadnji put odigrali 90 minuta prije godinu i po dana. Godinu i po dana, nemam tačan podatak. Njima će sigurno trebati vremena. A što se tiče naše ekipe, mislim da su oni u dobrom ritmu i da dobro djeluju i iz utakmice u utakmice očekujem da rastu i da budu sve bolji. Evo, spomenuli ste ovu trojicu igrača, prije svega Gojak i Perica, kako ste zadovoljni s njima, kako vidite njihovu fizičku spremu? Gojak je odigrao dvije utakmice, Perica sad jednu. Perica igraju protiv Gorice. Pa, vidim ih odlično. Odlično treniraju, baš dobro rade, malo se muče zbog tih stvari, ali Gojaku smo dali priliku protiv Gorice i pored toga što nije toliko dugo igrao i bio je dobar, donio nam je neke stvari, donio nam je stabilnost. Perica isto igrao protiv Gorice, ušao, igrao protiv Neretvanca 45 minuta. Zadovoljan sam i sa Doganom i sa njim. Samo je kod njih problem što moramo ih dozirati, što moramo ih postepeno uvoditi jer je velika pauza. Ali što se tiče kvalitete njihove i volje i treninga, izuzetno sam zadovoljan. Evo, Mladene, vaše prezime je popularno zadnjih dana. Kako ste se vi snašli u Rijeci? Pa, odlično sam se snašao, svi su me prihvatili odlično, došao sam, nisam prošao pripreme sa Rijekom, došao sam odmah kad je bila Evropa
brzo sam se uklopio u ovaj sistem i u rad, tako da pozitivno sve. Pa evo, još trenera pitao malo što se tiče Gojaka. Kako u budućnosti vidite njegovu ulogu? On je, recimo, bi trebao zamijeniti Hođu, ali to je drugačiji tip igrača, posebno u kreaciji napadačke igre. Pa jeste, on je pokazao i protiv Gorice neke stvari koje svi znamo, s tim da bih isto istakao Hođu, koji je nama bio jako bitan igrač, koji je protiv Dinama zadnju utakmicu, mislim, odigrao najbolju utakmicu od kako sam ja tu. Ne zato što je od kako sam ja tu ulozi pomoćnog trenera i sad. Ne zato što je zabio gol, nego što je igrao strašno i nismo ga spominjali prije zato jer nismo znali da li će otići, šta će se desiti. Svaka mu čast, momak je napravio veliki transfer i sve je zaslužio svojim radom i mislim da je Hođin put i put Ivanovića put za sve naše mlade igrače koji su tu. A opet ponavljam, što se tiče Gojaka, pa vidjeli ste i u prvoj utakmici protiv Gorice i sad planirali smo ga na tu poziciju, sigurno da on ima neke druge stvari koje će nama dobro doći i opet ponavljam, samo mu treba još više prakse, odnosno igre i treninga. Igre sa ekipom i prave utakmice, jer jedno je trenirati s ekipom i trenirati sam, a drugo je kad igraš utakmicu. Uzeti sva tri boda protiv Šibenika bit će vam važno i zbog činjenice što odmah slijedi jadranski derbi. Bilo bi lijepo u jednom dobrom ozračju dočekati Splićane. Pa gledajte, to što ste rekli sigurno da je istina, ali uopće ne razmišljamo o Hajduku. Nama je najbitnija utakmica Šibenik i to je naš derbi sada.